Ok, se mene tiče. Miškoviću, gospodine predsjedniče vijeća, poštovani izaslanici, s posebnim zadovoljstvom poštovani gradonačelniče Viteza iz naše susjedne, bratske i prijateljske Bosne i Hercegovine, kao i predsjedniče vijeća, vidim da je riječ o koaliciji, to je dobro. Dragi prijatelji, drago mi je da sam ovdje, prvi puta sam u Popovaču došao biciklom prije puno godina. Krenuo iz Zagreba, malo da mi vjetar popuše glavu, potpuno trijezan i pribran u neko od onih mračnih vratolomnih odluka koje u životu donosiš, preko Ivanića križa, kroz ove vinske ceste, pokraj ovih krasnih drvenih kuća. Bicikl je prekrasan, on ti omogućava da ti se prostor otvara kao slikovnica. Auto je prebrz, pješice je predaleko. Onaj krasan kraj, dokle se još proteže ovaj naš stari hrvatski kraj, koji je bilo dirljivo, gorko slatko slušati ove pjesme koje su izveli pripadnici KUD-a, bez takvih to bi propalo i prešlo u zaborav. A to je hrvatska povijest i to tek tako. Vaš mali, lijepi, ugodni grad je upravo ono što treba biti. Ništa više, ali nikako ništa manje od toga. Borite se za svoju pravicu, da se čuje vaše ime, borite se za svoj novčanik ili lisnicu, a to radite preko europskih fondova, jer to je naime jedini smisao ove priče. To u stvari ima demokratski deficit, ti ljudi nisu birani. Govorimo o Europskoj komisiji. To da nam veliki govore kako da vodimo svoj posao, pa i to je u nekom trenutku dobro poslušati, čisto da čuješ i drugu stranu, da vidiš gdje je propust i gdje je prilika. Na kraju šta ostaje? Ostaje novac. Ostaje ogroman novac koji nam se nudi, kao i drugim članicama Europske unije, posebno članicama koje su manje razvijene, a nažalost tu smo. Vjerujem, ne zadugo. I zato je za mene jedini kriterij u svakom gradu, u općini i u državi, centralnoj državi koja tu ima glavnu, ali ne jedinu riječ, jer i o vama puno ovisi. Jesmo li iskoristili zadnji euro koji smo mogli iskoristiti? Naravno, nećemo iskoristiti sve do zadnjeg eura, jer to bi bilo sjajno. To bi bilo idealno. Ali za svaki milion koji nismo iskoristili, ja želim vidjeti tko je odgovoran. I to ne kao predsjednik države, nego kao građanin. Jer kao u duhu one stare slovenske igre, ako se sjećate nagradne za njihovu skijašku reprezentancu, u stvari bila je jugoslavenska, ali bila je slovenska, podarim, dobim. Dakle, nekaj podarim, nazaj dobim. Šta dobijem od Europske unije? Novac i projekte, koje ne morate onda financirati iz vlastitih proračuna, jer ih i nemate za to. Ja sam neki dan bio u Sinju, gradu svojih predaka, kao što je i Rama, žao mi što nema predstavnika Rame, također grad većine mojih predaka iz 16. i 17. stoljeća, znamo i kuća i sela odakle dolazimo. Dakle, to je naprosto nešto što dugujemo sami sebi. Ono što se prikupi od poreza i prireza, kako rastu i kako općine ili gradovi koji su do jučer imali 100 miliona kuna proračuna, sad imaju realizaciju 200 miliona kuna proračuna. To su ozbiljni novci. I zbog toga i za to su vas ljudi birali. Počeo sam govoriti pa mi je pobjegla misao, odnosno izgubila se, ali sam se pronašao. Dakle, bio sam u Sinju prije 10 dana, tamo smo završili alkarski dom, muzej. Dom Alke, muzej Alke. To je financirala hrvatska vlada, tada moja vlada, velikim novcem. I drago mi je zbog toga, jer to je nešto što je možda bio nekakav dug časti prema tom kraju. To je značajan komad hrvatskog identiteta u tom kraju. Međutim, da to radimo danas, ti milijuni eura, jer radilo se o milijunima eura, bi bili financirani iz europskih fondova, a ne iz manjkavog i tada rovitog i ranjenog proračuna Republike Hrvatske. Prema sebi, ali i da režljivi prema sebi, budimo sebični, branimo svoje interese, ne budimo jadni, ne budimo pakosni. Budimo lukavi, lukavi u svom interesu, ne budimo perfidni. To su te fine, a opet ogromne razlike. Poštovani gradonačelniče, još jednom čestitka na vječnom mandatu.
svaka čast, Boga mi. I nije to lako. Najteže biti prorok u svom gradu. I želim vam sve najbolje i jako mi je drago nakon dosta vremena vidjeti jedan skup ljudi koji su se skupili u najboljem smislu one naše riječi s brda, s dola, to znači ljudski. Dakle, kako ste raspoređeni po dvorani, ima vas, nikakve to epidemiološke mjere ne vrijede, da se mi razumijemo. Moja supruga je profesor epidemiologije na fakultetu u Zagrebu. Ovo su stvari od kojeg ćemo se još oporavljati i u stvari pokušati razumijeti što nam se dogodilo i što smo radili. Ali trebamo nastaviti živjeti, napredovati, biti sretni, probati zaraditi nešto novaca i probati izvući korist za sebe i članstvo u EU. Sve drugo je sama priča, a priča je bilo dosta. Čestitam, super mi klimatizirana dvorana, to nije lako, netko zaslužen i za to. U ove teške dane da se ljudi ne bi rušili od vrućine i to je važno. Još jednom čestitam vam vaš dan, vašeg sveca zaštitnika, stojite dobro i prije svega stojite zdravo, živjeli.